Михайловича. A to je to pozdravljeno koje su došli velikate. Što ovi mladi ovdje gledajući tebe sigurno neće odustati, možda su u nekom trenutku posustali, ali sada videći rezultate tvoje za sve to što si napravio, oni su ti koji će sigurno u tebi vidjeti uzora i koji će njih, tvoja ta medalja i tvoj taj uspjeh gurati naprijed. Hvala ti od srca na svemu, imat ćemo... I do godine odrasto, što prije! Ali ne treba ništa reći, još. Nikomu ne brani, ko njemu šta može. Predleg je prošlo jako, jako puno truda, napora, mislim, ne znam koliko tona se diglo, vjerojatno na milijarde tona se diglo u našoj maloj teretani ovdje. Ali ovo sve je kulminiralo u ponedjeljak sa jednim dobrim rezultatom i samo smo pokazali da se kontinuirani rad uz dobar, kvalitetan rad, mada u nekim trenucima čini da možda to nije to, da će ipak to uroditi ponovno u nekoj skoroj ili daljoj budućnosti. Ova sezona je bila izvanredna, četvrto mjesto u Beogradu na svjetskom prvenstvu, evo sada u prvo mjesto u Minhenu, mislim da ne treba puno pričati. Zahvalio bih se klubu koji nas gura preko grada, preko županije, preko države, jer bez te podrške logističke, mislim da ne bi sad tu bili. Ili bi nastupali za druge države, ili bi bili na nekom drugom radnom mjestu, tako da... Hvala svima još jedno što došli i nadam se. I još jedna stvar, svi ste pozvani u Lino večeras, bit će doček na trgu, kogod želi doći u 8 sati počinje doček gore, pa kogod želi, svi ste dobro došli.